Krajem prošlog tjedna napustio nas je Zvonimir Zmajić, novinar, publicist i pjesnik. Rođen je u Zagrebu 1951. godine, a veliki dio svoje bogate karijere posvetio je sportskom novinarstvu, prije svega košarci i motociklizmu. Motocross, sport koji je bio Zmajićeva prva ljubav, izgubio je novinara koji je obilježio i značajno doprinio motociklističkom sportu. Osim što je pisao i izvještavao s motociklističkih događanja u Hrvatskoj, ali i na svjetskoj sceni, bio je i veliki zaljubljenik u motore i motociklizam. Bio je jedan od glavnih promotora motokrosa u Hrvatskoj i jedan od najzaslužnijih što je svjetsko i europsko prvenstvo u motokrosu godinama održavano u našoj zemlji. Također bio je pokretač trofeja Euroherc, gdje se anketom sportskih novinara bira najbolji vozač hrvatskog motociklizma. Zvonimir Zmajić aktivno je djelovao u motoklubu Jaska, a evo što o njemu kaže Ivan Lafter, glavni tajnik Hrvatskog motociklističkog saveza i jedan od najbližih Zmajićevih suradnika. Zmajo je bio skroman čovjek, novinar, sportaš, bavio se košarkom aktivno, vodio je Jaskanski košarkaški klub, zavolio je na neki način motociklizam, posebno motokros. I tu je u svom novinarskom smislu postigao najviše. Jedan je od novinara, što se motokrosa tiče, prvi u svijetu. Da je to tako, dokazuje nam brojni telegrami koje smo dobili ovih dana. Vidimo danas koliko su ljudi na neki način cijenili njega, ono što je pisao, govorio, pričao. Ja ga znam jako dobro u svemu tome i kako bi se reklo, ljubili smo se i svađali smo se i mrzili smo se i voljeli smo se i tako dalje, ali bez obzira na sve to, on je što se tiče Jaske, što se tiče hrvatskog motociklizma, ostavio duboki trag. Ostaće nam u dubokom sjećanju po svojoj temperamentnosti, po svojim idejama koje je on davao za hrvatski i svjetski motokros. MX3 više zaista nije bilo natjecanje koje bi zadovoljavalo kvalitetu jednog organizatora kakva je Mladina, a s druge strane Europa je jedva dočekala da dobije Mladinu kao organizator. Ja se sjećam i kod svjetske motociklističke federacije gdje je on predlagao neke stvari koje su bile, ako mogu tako reći, preuranjene, a koje sad pomalo se usvajaju. Motocross klub Jaska bez daljnjega izgubit će vrijednog člana, osobu koja je dala puno za jaskanski motocross i sigurno je da ćemo mi vrlo teško moći naći osobu koja će to moći nastaviti. Zmajo je bio i ostao tvrdoglav, dosljedan, ali na neki način jedinstven i svi danas kad ga nema shvaćaju koliko će faliti hrvatskom motociklizmu, a posebno hrvatskom motokrosu. U poetskim krugovima smatrali su ga pjesnikom divnih, teških i pomalo savlasnih pjesama, a objavljene su mu tri zbirke pjesama. Pabirci on kraj puteva duše, Tragom srca od porculana i Tihi cijelov smrti. Popularni Zmajo iza sebe je ostavio brojne uspomene. Sjećamo ga se punog života, pokreta, riječi i fotografija, katkada kontroverznog, a svoje bližnje nikad nije ostavljao ravnodušnima. Uz ovaj posljednji pozdrav Zmaji, opraštamo se od vas za ovaj tjedan. Ostanite i dalje uz program Kreator TV-a i vidimo se idući utorak.